Sad počinjemo. Svečano je otvorena 22. zahvala jeseni u Klanjcu. Trodnevna manifestacija koju mi ne bez razloga zovemo tri najbolja klanjička dana. Kad cijeli grad živi za ovaj program koji se odvija na trgu Antuna Mihanovića, za naš tradicijski sajam sa brojnim izlagačima, za ovaj lijepi program na pozornici kulturno-umjetničkih društava naših najmlađih koji se najviše vesele klanjičkim jesenima i krasnim glazbenim večernjim programima koje onda privlače i taj veliki broj posjetitelja. Grad Klanjec i tamošnji kulturni centar spojili su tradicionalno i moderno. Gradilo se to godinama, a oko 5 se godina odvijao povijesni program. Kada smo ovoga imali kostimirane programe, ovoga malo smo se nekako usmjerili prema našem srednjem vijeku iz kojeg ovoga vučemo nekako korijene u našoj povijesti, a onda smo... Kad smo zapravo počeli u okviru naše manifestacije održavati program Europa za građane, malo više pažnje posvetili večernjem programu, dakle glazbenim koncertima, koji naravno iziskuje određena veća financijska sredstva, pa smo na neki način eto tako u danu se usmjerili u popodnevnim satima na programe koji promiču zagorsku tradiciju, a u večernjim na nešto modernije programe. Događaj se odvija 23 godine. Samo jedne godine zahvala jeseni u Klanjcu nije održana zbog vremenskih uvjeta. Iz godine u godinu to na neki način unapređujemo. Prvi dan manifestacije samo na večer, tu je bilo preko 3000 ljudi. Grad Klanjec ukupno stanovništva ima 2549. Znači to je zaista jedna manifestacija kad ljudi dolaze, ne samo ljudi iz Klanjca, dolaze ljudi iz okolnih mjesta, susjedne Slovenije, Zagrebačke županije, jednostavno od svuda. Grad Klanjec je grad velikih plemenitih ljudi, kulture i tradicije. To je Klanjec od uvijek bio i mi na neki način samo pokušavamo tu tradiciju održati, ulažući u kulturu, ulažući u naše udruge, ulažući u naše OPG-ove, jednostavno, jer to nam je na neki način zalog za budućnost. Otvorenju događaja prisustvovao je i predsjednik Socijaldemokratske partije Peđa Grbin.